Crna Gora je mjesto u kom žive ljudi koji se osjećaju kao Crnogorci, Srbi, Hrvati, Muslimani, Bošnjaci, Albanci, Romi. I ja mislim da je najvažnije to da svi oni, naravno, u odnosu na to kako se osjećaju, ne smiju da trpe bilo kakve pritiske, marginalizaciju, kako je to nekada često bio slučaj.